justice. Veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi video. O čemu se danas radi ovo video? Znači imat ćemo neki kao, hajde da kažem, vlog. Zašto će ovaj vlog biti interesantan? Pa, iz razloga što danas, sad ne znam ovdje pisač ubiše. Vi znate da kod mene ovdje ima rupa iz ove multimedije, odnosno ekrana koji smo radili, ja je buraze, evo još jednom da vam pokažem. Znači, o tome se radi. E sad, idemo kod čovjeka koji ima 3D printer. Ja ću vidjeti sa čovjekom da li ja mogu snimiti ako budemo odmah radili na licu mjesta ovdje, mislim tu plastiku. Ako ne budemo, vidjet ćemo već po dogovoru kad dođe, kad budemo tu lijepili, onda ću snimiti kako će to sve lijepo pokriti. Ponio sam ovdje od kacige, onaj kako se zove dole dio ispod brade što ide, jer otprilike ovakav neki oblik mi treba. Pa čisto čovjek da vidi, jer ovo je improvizacija, sad traži se, znači pravi se plastika koja je potrebna da bi pokrili ovo ovdje. Vidjet ćemo kako će čovjek, mislim normalno mora pregledati prvo da vidi da li uopšte može izvesti to, mada mislim da će moći, jer bukvalno na 3D printeru napravite na kompjuteru model nečeg što vam treba i jednostavno printate. Tako da mislim da ne bi trebalo biti problema i treba mi identična ovakva siva boja plastike kao što je ovdje. Tako da sad ispred mene i trenutno Šahbaz. Onaj što je bio, znači, u prethodna dva videa, sa pasatom, znači, pošto on treba pasata da ostavi kod buraza, idemo u istom smjeru, tako da sjeći on sa mnom, pa idemo do tog čovjeka tamo kako bi riješili ovo što već trebamo da riješimo, tako da idemo tamo. Evo, znači, čovjek sad trenutno snimimo kako ovo uzima primjerke, slika, pa da završimo to. Ono što je jako interesantno, čovjek je napravio sa 3D printerom Ironmana i vidite kako izgleda. Baš je ono... Mislim, čudno mi je da se uopće može ovako nešto napraviti, ali baš ono lijepo. Ima još tamo nekih dijelova, ako budem opet išli tamo snimit ću, onda čisto vidite šta može 3D printer da uradi. Evo, znači još jednom tu interijer. Što kaže čovjek, malo i specifično ovdje, treba će vremena dok se to napravi da izgleda, hajde da kažem, lijepo, normalno da ne bi, da sam mogu naći neku plastiku, normalno stavio bi, ali vjerujte da ne mogu da nađem bilo šta da stavim ovdje da bi mogao pokriti tu kako treba, ali evo imaju ljudi koji to rade, pa riješit ćemo nešto. I u svakom slučaju, sada ako budem uspjeti tam da vam snimim, baš je zanimljivo. Evo, čovjek nam je omogućio da snimim ovo, jer ovo stvarno nema često da se vidi, pogotovo ne ovdje kod nas. Znači, možete da vidite kakve sve oblike možete dobiti i bukvalno igračke se mogu praviti. Kao što je recimo ovaj avion da nema ovdje sad ovog postolja, bukvalno mogu bi napraviti igračku. Onda imamo ovdje isto ovu plastiku. Evo, također i figure za šah. Sad ne znam, ovdje vam se zamaglilo. Znači, figure za šah, što je jako interesantno. Reklame, znači, tu imamo i kamion i ovako recimo neke detalje možemo da pravimo, mogu se praviti sa tim 3D štampačem. Evo, također imamo i ostale stvari, samo da ja ovdje tako vam to poredam da malo fokus. Evo, dakle, možete vidjeti dosta zanimljivih stvari se može uraditi, znači bukvalno što god zamislite. Znači, evo imamo i primjerak drona. Jedna jako interesantna stvar. I čak šta više mogu se napraviti da se dijelove pomjeraju. Samo da vidim ovdje negdje ima to. Evo ga. Znači možete vidjeti da se napravi, bukvalno može da se pomjera kroz globovi. Što je isto jako interesantno. E sad što se tiče ove moje plastike, ja sam donio ovdje ovaj dio od kacige koji jako lijepo izgleda i onako kao primjer da se napravi nešto što bi moglo pokriti onu rupu. Mislim da nije mogao bolji primjer od ovog da se nađe, realno. A ono, bukvalno, tu je bilo u sebi. Šteta što nije malo veći.
Ali hajde, nema veze, čovjek će svakako napraviti jer vidite šta čovjek radi. Znači što se kaže, od nule. I eto, to je to, suština je, znači da se može napraviti šta god zamislite. Mi sad idemo da čovjeku više ne smetamo, uzimamo vrijeme i nastavit ćemo u autu. I ovako, znači vidjeli ste, sad čovjek nije htio da se snima, mislim, foto, ali nije ni bitno to na kraju. Bitno je da smo našli nekog ko bi mogao da riješi, mislim, ko će riješiti ovu rupu svakako ovdje, zato što i meni lično bode oči, znači smeta mi, i kad neko drugi uđe svakako da nije to, jel onaj. Što se kaže, svaki put kad uradiš nešto što ne treba, valja platiti dodatno i za popravke, za korekcije, ovo ono, ali čovjek vidi se da je stručan što se tiče ove 3D printanja, jel, onaj, pa mislim da će uraditi posao kako treba i to je on skicirao normalno sve, tako mislim da mu se svim bavi također tim 3D printanjem, da zna čovjek to radi, tako da vidjet ćemo kako će to ispast, ali optimističan sam, mislim da će napraviti jako jedan dobar primjerak, neki dobru plastiku, jel, da pokrijem to tu, ići će tu do ruba, sad ne znam koliko možete vidjeti, pokažem vam šabaze. Ne znam sad koliko se vidi na kameru, uglavnom ima ovdje do ruba ide, neće ići preko ove plastike, od tačno do ruba, tako je rečeno, dogovoreno, i pokreće ovdje naravno ovu rupu, što i jest svrha, znači svega ovoga. U svakom slučaju, eto imamo jedan kratki video, znači htio sam vam snimit da vidite da se može sve, znači riješiti, tako da uradite na auto, pokvarite, za sve postoji rješenje. Tako da, pretplatite se na kanal i uskoro idu novi klipovi i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!